Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Josipa Ban, gledate Mrežu danas. Iz današnje emisije izdvajamo. Nakon države, plan gospodarenja otpadom moraju donijeti i gradovi, pa tako i grad Zagreb. Prema novom planu, spalionica nije poželjna. Zbrajaju se štete od hladnoće u Dalmaciji. U Splitu popucalo više od 50 vodovodnih priključaka. Donosimo novosti novog sustava oporezivanja studentske zarade. Studenti protiv mjesečnog oporezivanja dohotka. Okosnica novog sustava gospodarenja otpadom trebali bi biti reciklažni centri sa sortirnicama i kompostištima u kojima će se pripremati odvojeno prikupljeni otpad. Grad Zagreb u skladu s nacionalnim planom hitno treba donijeti svoj plan gospodarenja otpadom, potaknuti kvalitetni sustav odvajanja, recikliranja i ponovne upotrebe otpada, te na taj način odustati od planiranog spaljivanja. Plan gospodarenja otpadom donosi niz ciljeva i mjera koje idu u smjeru zaustavljanja dosad planiranih skupih regionalnih centara za velike količine miješanog otpada, koji bi se spaljivao u postrojenjima za termičku obradu. Odmak od tehnologije spaljivanja otpada trebao bi se dogoditi u Zagrebu, kako smatraju iz Udruge za zaštitu okoliša Zelena akcija. Uz ekološki prihvatljivo zbrinjavanje otpada, u hrvatskoj metropoli bi se uskoro trebalo osigurati pravednija naplata odvoza otpada. Grad Zagreb vrlo male količine otpada reciklira, velike količine otpada odlažu se godinama na Jakuševac zato što se planirala velika spalionica otpada. Nacionalni plan sada nije propisao izgradnju spalionice, što podržavamo i za što se godinama zalažemo. Za razvoj sustava odvajanja, izgradnju reciklažnih centara za ponovnu uporabu i reciklažnih dvorišta, Hrvatska iz europskih fondova na raspolaganju ima 475 milijuna eura. Sada je vrlo velika odgovornost na jedinicama lokalne samouprave koje moraju ovaj plan gospodarenja otpadom što prije unijeti u svoje lokalne planove. U zelenoj akciji upozoravaju na činjenicu da plan ipak ostavlja prostora za naknadne manipulacije kroz studije izvedivosti, kojima bi se trebali definirati konačni kapaciteti i tehnologija postrojenja za obradu miješanog otpada. Mi tražimo da te studije idu također na javnu raspravu, da ne bi se provukle ispod tepiha nekakve sumnjive ili loše tehnologije spaljivanja i slično, kao što je to bilo prije slučaj. Znači, tražimo da sve bude transparentno, tražimo da te tehnologije budu opet tehnologije naprednog recikliranja. Okosnica novog sustava gospodarenja otpadom trebali bi biti reciklažni centri sa sortirnicama i kompostištima u kojima će se pripremati odvojeno prikupljeni otpad, za što je do 2022. godine osigurano nešto više od 5 milijardi kuna. Velike hladnoće koje su led okovale Dalmaciju tek će pokazati svoje posljedice. Najveće štete očekuju se u vodovodnom sustavu. Naime, samo jutros, nakon što se temperatura zraka podignula iznad nule, u Splitu je popucalo više od 50 vodovodnih priključaka. Spličani ne pamte kada su se posljednji put 4 jutra za redom probudili u temperaturnom minusu. Komunalne službe su imale pune ruke posla, a najgore, kažu nam u vodovodu i kanalizacijama, tek dolazi s porastom temperature iznad Celzijeve nule. I to već nama daje nekakve rezultate, odnosno saznajemo koliki su razmjeri štete. Samo mreža Split Zapad do sad ima prijavljenih 50 puknuća vodomjera. Svi ljudi su na terenu. Danas i sljedećih dana nema radnog vremena, dok god se može, odnosno uveče dok ne zaledi, ljudi će biti na terenu i popravljati sve ono što je puklo. Sljedećih dana posebnu pozornost treba obratiti na vodovodne instalacije. Upozorio bih građane, pogotovo za objekte u kojima niko ne živi, da zamole susjede i da oni sami provjere kakva je situacija, pogotovo sa unutrašnjim instalacijama, jer šteta može biti puno veća ako se odledi puknuta instalacija, onda voda poteče, a voda koja teče može napraviti štetu. Mnogi su građani u priobalju proteklih dana ostali bez vode. To ne mora značiti kako je cijev negdje pukla, već postoji mogućnost da je još uvijek smrznuta. Ako neko nema vode u stanu, onda može pretpostaviti da mu je instalacija zaleđena, to je bio najčešći slučaj ovih zadnjih dana, dok su temperature ispod nule, a sad kad se odledi, ako nema vode u stanu, onda znači da je negdje puklo i onda bi morao vidjeti u dvorištu ili u zidovima negdje gdje voda poteče da je to puknuće. Ukoliko primijetite puknuće cijevi, obratite se vodovodu, a ako vam se odmah netko ne javi, to je zbog ogromnog broja poziva.
Budite strpljivi jer puno ljudi zove, evo ja sam sad došao iz dežurne službe, telefon non stop zvoni. Nažalost, naš sustav nije ono kako od nekih operatera, call center gdje vam kaže 18. ste po redu, pričekajte. Kod nas vam je u slušalici zvuk kao da telefon zvoni, a niko se ne javlja, ali to nije istina. Ljudi se stvarno javljaju na svaki poziv, pa budite uporni i prijavite sve kvarove. Vrgorački HDZ intenzivno se priprema za lokalne izbore u svibnju. U stranci ništa ne žele prepustiti slučaju. Vode se razgovori s članovima, simpatizerima i građanima na terenu, a obavljaju se i redovite konzultacije oko budućeg kandidata za gradonačelnika i njegovog zamjenika, ali i sastavljanja liste za gradsko vijeće. HDZ-ovci u Vrgorcu čvrsto su, čini se, odlučili ne dopustiti da se ponovi scenarij iz lipnja 2016. kada su na prijevremenim izborima izgubili vlast od Mosta. Vrgorački HDZ priprema se za izbore još od lipnja prošle godine, kada je na trećim izvanrednim izborima u gradu poražen od Mosta. Nakon konsolidiranja stranke i pripreme za lokalne izbore, Željko Primorac će se povući s mjesta predsjednika, a neće ni utrku za gradonačelnika. To je, kaže, bio njegov uvjet kada je u svibnju prošle godine prihvatio biti šef Vrgoračkog HDZ-a. Svaka funkcija bi trebala imati određen cilj. Kad se ispuni ta funkcija, onda i gubi se potreba za aktiviranjem na terenu. Za razliku od nacionalne razine na kojoj se HDZ i Most ljube, u Vrgorcu ove dvije političke opcije vode otvoreni rat. Neprestano pljušte obostrane optužbe između Mostovog gradonačelnika Ante Pranića i oporbenog HDZ-a. Zbog sukoba i netrpeljivosti bilo je i policijskog privođenja. Ne bih rekao da se ne volimo. Stvar je u sukobu, u vizija budućnosti grada. Mi smatramo da aktualni gradonačelnik ne vodi dobro grad, da ga vodi u propast, zaduženjima. A policija intervenirala upravo zbog anonimnih učestalih komentara na društvenim mrežama koji su se odnosili na to kako Most vodi grad. Primorac kaže kako iza toga ne stoji ni on ni HDZ, ali se isto tako ne ustručava javno kazati sve ono što zamjera Praniću. Poskupljenje vode, zaduženje grada, imenovanje oca u nadzorne odbore, zloupotrebu službene imovine grada u privatne svrhe, konkretno službenog automobila, nerealizirana obećanja. HDZ je u Vrgorcu na vlasti bio od 1993. do 2014. Onda su se zaredale tri krizne godine, pa su Vrgorčani gotovo jednom godišnje izlazili na prijevremene izbore. U lipnju 2016. HDZ i Most osvojili su isti broj vijećničkih mandata, njih šest, ali je Most u koaliciji s dva vijećnika SDP-a i jednim HNS-a nakon punih 21 godinu oteo vlast HDZ-u u Vrgorcu. Tumačenje novog pravilnika o porezu na dohodak među studentskom populacijom i određenim političkim strankama izazvalo je pravi val nezadovoljstva i pobune. Umjesto godišnje, studenti bi se prema pravilniku oporezivali na mjesečnoj bazi i to nakon zarađenih 5.050 kuna. Protiv takve stavke je i Studentski zbor Sveučilišta u Zagrebu, čiji je ured posljednjih nekoliko dana prepun zabrinutih studenata. Na udaru porezne reforme našli su se i studenti. Novi način oporezivanja zabrinuo je studentsku populaciju. Nakon burnih reakcija, potom i objašnjenja od strane porezne uprave, čini se kako plaćanje poreza na mjesečnoj umjesto dosadašnje godišnje razine nije najbolja ideja. Promjena odnosu na prošlu godinu. Prošle godine, znači, nije se oporezivalo sve do 50.000 kuna. Znači, nakon 50.000 kuna do 81.200 kuna, znači tih 31.200 kuna se oporezivalo, te se moglo dobiti povrat poreza. Ove godine plan je da se, znači, oporezuje na mjesečnoj razini 5.050 kuna, što bi godišnje bilo po 12 mjeseci 60.600 kuna. Međutim, mi ćemo prvo dogovoriti s ministarstvom da to bude na godišnjoj razini 60.600 kuna. Na izgled povećanje granice poreza zvuči kao pozitivna mjera, no porezivanje na mjesečnoj razini ima svoje nedostatke. Trenutno, znači, na snazi od porezne uprave da će, znači, sjerati oporezivanje nakon 5.050 kuna mjesečno. Međutim, ima tu dosta tehničkih stvari zašto je to jako teško provodivo od strane studentskih centara u nekom vremenskom periodu kada se zapravo izvodi rad i kada zapravo sjedne uplata. Tako da ćemo mi još sigurno razgovarati s ministarstvom i naš zahtjev će biti samo prema njima apel da to bude na godišnjoj razini. Barem dok se ne napravi neki informacijski sustav koji će moći stvarno pratiti te uplate i stvarno, znači, moći napraviti jedan mjesečni obračun i gledati kako će to biti. Studentski zbor planira i sastanak s nadležnim ministrom već sljedeći tjedan kako bi ga upozorili na studentske pritužbe i neslaganje
ulaganja s novim modelom oporezivanja. Bjelovarski gradski muzej može biti i više nego zadovoljan rezultatima postignutim u 2016. godini. Naime, brojne radionice, izložbe i popratne programe posjetilo je 10.000 ljudi, što je rekord te gradske ustanove. Gradski muzej Bjelovar 2016. će pamtiti kao jednu od najuspješnijih poslovnih godina. Naime, zahvaljujući dobro osmišljenim programima i izložbama, muzej je obišlo gotovo 10.000 posjetitelja. Najuspješnijom se pokazala izložba Od utvrde do grada, održana povodom obilježavanja 260. godišnjice postojanja Bjelovara, a dobar je odaziv pokazala i ljetna radionica za najmlađe. Oni su zaista jako dobro pokazali jedan vidljiv napredak u likovnom, znači, opismenjavanju, odnosno, a to je, znamo, bilo vrijeme ljetnih raspusta, tako da taj dio likovni je djeci jako puno značio. Godina je zaključena još jednim dobrim projektom. Naime, kako bi se posjetitelji upoznali s baroknim sakralnim kiparstvom, postavljena je izložba Neizliječeni sveci. To je izložba zanimljiva po tom što prikazuje višebojnu skulpturu 17. 18. stoljeća, Bojanu, i što se velik dio građe nalazio na našem području, koje pokriva naša biskupija. Već tradicionalno gradski muzej u novu godinu kreće pripremama za Noć muzeja. Tema je glazba i autorica izložbe Silvija Sita. Naravno, pomažu još ostali kolege da to postignemo tako što ona želi u najboljem i predstavimo tu izložbu, i to će biti izuzetno zanimljiva izložba jer će biti sastavljena zaista od puno elemenata. U sklopu 12. noći muzeja, koja će se održati 27. siječnja, Gradski muzej Bjelovar posjetiteljima će pripremiti i prezentaciju tradicijskih instrumenata te izložbu Kamila Dočkala violine. Turistička zajednica grada Solina u suradnji s gradom Solinom će od 14. siječnja do 14. veljače održati Solin Winterfest, novu manifestaciju koja će kroz 4 različite teme prikazati svu kulturnu, prirodnu i vjersku baštinu grada. Solin je u protekloj godini ostvario porast od 34% u broju noćenja i 19% u broju dolazaka turista u odnosu na 2015. godinu. Rezultat je to zajedničkog rada turističkih i djelatnika u kulturi, koji ove subote kreću i sa projektom Zimskog festivala. Upravo Solin Winterfest osmišljen je kako bi se turistička ponuda obogatila izvan sezone, a grad na rijeci Jadro pozicionirao kao destinacija koja živi 365 dana u godini. Evo, veliko nam je zadovoljstvo najaviti prvi Solinski Winterfest koji će se održati od 14. siječnja do 14. veljače u organizaciji Turističke zajednice grada Solina. Zapravo cilj ovog projekta je prezentirati svu prirodnu, vjersku i kulturnu baštinu grada Solina kroz 4 teme: voda, milost, nasljeđe i ljubav. I kao najmlađi grad u Republici Hrvatske, grad prijatelja, obitelji i djece, u zadnjem tjednu koji se naziva Ljubav uoči Valentinova, ukazati na važnost obitelji i života, dakle očuvanja tih temeljnih vrijednosti. Ulaz na sva događanja je slobodan, dok se za pojedine radionice treba prethodno najaviti. Evo, koristim ovu priliku da pozovem zapravo sve naše sugrađane, sve drage goste grada Solina da nam se pridruže već ovu subotu kada počinje ovaj Solinski Winterfest sa programom u Gašpinoj mlinici pod nazivom Vratimo život mlinici, na način da prikažemo kako je izgledao jedan dan života u mlinici kad bi ljudi došli samljeti brašno, što su radili, što su jeli, što su pili. Dakle, jedan povijesni prikaz, jedna povijesna interpretacija koja će se nastaviti s radionicama s brašnom iz mlinice u popodnevnim satima. Boljim turističkim rezultatima Solin se može nadati i u 2017. godini, a tome će pridonijeti manifestacija poput ove, te najavljeno otvaranje drugoga po redu solinskog hotela koji se gradi na ulazu u Salonu. Najljepše doba u godini je iza nas. Advent u Zadru priveden je kraju, a ostale su samo lijepe uspomene te sjećanje na dobru prosinačku zabavu, kako za djecu, tako i za odrasle. Kada govorimo pak o brojkama, statistički gledano, drugo izdanje Zadarskog adventa privuklo je 41% više gostiju nego lani.
No kako to u Zadru biva, nakon jedne završene manifestacije kreće se na drugu. Kroz mjesec dana Zadar će biti domaćin tuna Sushi and Wine Festivala. Božićno razdoblje privedeno je kraju. Najljepše doba u godini tako je i za nas, a kao podsjetnik dobre prosinačke zadarske zabave ostali su još samo božićni ukrasi koji se u Zadru po tradiciji skidaju za blagdan Svete Stošije. Statistički gledano, advent u Zadru polučio je ogroman uspjeh, jer osim što je poluotok oživio u zimskom periodu i veliki broj turista posjetio je zadarsku regiju. Turističke statistike su jako dobre, dakle 41% je povećanje u noćenjima, što je za mjesec prosinac zaista veliki uspjeh. Mi gledamo advent i doček nove godine kao jedan event. U cijelu tu priču uložio negdje cirka 1 000 000 kuna. Nakon 5 tjedana turističke, gastronomske i blagdanske manifestacije u koju su grad Zadar i turistička zajednica grada uložili oko 1 000 000 kuna, početak 2017. godine Zadranima i zadarskim gostima donosi nove doživljaje na manifestaciji pod nazivom Tuna Sushi and Wine Festival. Tu jednu gastro priču zajedno sa turističkom pričom pokušavamo spojiti u festivalsku kombinaciju koja će trajati 4 dana s događanjima, izložbama, koncertima, kuharskim radionicama itd. A centralna priča će biti naravno 4. veljače ujutro na Narodnom trgu i na forumu sa uživodinim cooking show, dakle za javnost, a navečer u Arsenalu jednom gala svečana večera. Važnost spomenutog festivala je u tome što predstavlja spoj i razmjenu iskustva kulturnih, povijesnih i prirodnih resursa Hrvatske i Japana zajedno sa gastronomskim doživljajem. Pozitivac dana je Siniša Žulić, gradonačelnik Buzeta. Prema analizi portala gradonačelnik.hr, Buzet se nalazi na visokom 3. mjestu gradova u Hrvatskoj koji su najmanje pogođeni siromaštvom i socijalnom isključenosti. Kako kaže sam Žulić, najbolja mjera smanjenja rizika od siromaštva je da ljudi rade i za to primaju plaću, a upravo je u tom Buzet izuzetno uspješan jer su prošle godine bili rekorderi po najmanjem broju nezaposlenih u državi, svega 2 nezaposlena na 100 stanovnika. Takvu statistiku mogu zahvaliti prije svega uspješnom gospodarstvu, a kako ističe Žulić, upravo je pomoću gradskih poticaja otvoreno 70 tvrtki u kojima je zaposleno više od 150 stanovnika Buzeta. Negativac dana je Zoran Nevistić, pročelnik Gradskog ureda za mjesnu samoupravu Grada Zagreba. Prema pisanju Jutarnjeg lista, u gradskoj upravi zaposleno je čak 6 članova obitelji Nevistić. Iako se sam Nevistić brani da su svi članovi njegove obitelji posao dobili prema propisima, dakle prijavili se na natječaj i prošli svu potrebnu proceduru, da se radi o mogućem slučaju nepotizma, ne bune se samo pojedini djelatnici komentarima "važno je zvati se Nevistić", već su se o ovom slučaju raspisali i ugledni njemački mediji komentirajući cijeli slučaj riječima. Kako se 3,5 godine nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju većina radnih mjesta i dalje dijeli preko veza, mladi i obrazovani već godinama bježe u inozemstvo. Gledali ste Mrežu danas. Pratite nas na našem Facebook profilu i web stranicama Mreža TV. Ostanite s nama, slijedi i vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer. Sutra će na kopnu biti umjereno do pretežno oblačno, a mjestimice može biti i slabog snijega. Na sjevernom Jadranu bit će pretežno oblačno, u gorskim predjelima moguća je susnježica i snijeg. U Dalmaciji će biti djelomice sunčano s umjerenom naoblakom na otvorenom moru i otocima. Vjetar će na kopnu biti slab do umjeren sjeveroistočni i istočni, na Jadranu će puhati umjerena i jaka na udare mjestimice i olujna bura. Najniža jutarnja temperatura na kopnu bit će između -15 i -10 stupnjeva Celzijevih, pa će se dnevna kretati od -7 do -2 stupnja Celzijevih. Na sjevernom i srednjem Jadranu u prvom dijelu dana temperatura će biti od -15 do -5 stupnjeva Celzijevih, a tijekom dana temperatura će se kretati između -9 i -0 stupnjeva Celzijevih. Jutarnje temperature u Dalmaciji kretat će se od -7 do -2 stupnjeva Celzijevih, a dnevne između -3 i -2 stupnja Celzijevih.